Svjedok, dobro jutro. Pitanje jučer, pri kraju dana smo gledali jedan šifrirani telegram Jasuši Akaša od 16. augusta 1994. gdje se govorilo o mjestima za prikupljanje naoružanja i o protokolu koji je bio priložen tome. O tome smo također razgovarali. Molim da pogledamo P631 u elektronskoj sudnici, imam to i na papiru. We could give to the witness with the assistance of the usher. To možemo predati svjedoku s pomoć poslužitelja i naravno pokažite zastupnicima tužilaštva. To je isti dokument od jučer, ali sada imam ispravan broj. And what is the number? Sudija Fluge. A taj broj je, gospodin Ivetić, P631. Vrati. We have blank screens on our sides. I don't know if that's what your honors have as well. Mi na našim ekranima nemamo ništa, ne znam da li je tako i kod vijeća. Predsjedavajući, samo da pogledam. Yes, in e-court, I think. Da, na engleskom. U elektronskoj sudnici imam englesku verziju, ali ne na drugom ekranu. Vidim da to drugi imaju, oba dvije verzije. Ali mi nemamo. We still don't have any version, but I also see on other screens it's different in this court. I dalje nemamo drugu verziju. Vidim da je ona po drugim ekranima drugačija. Oni kojima je potrebno da to gledaju, da gledaju taj dokument, nema ga. Tužilaštvo, da, mi imamo isto prazan ekran. Predsjedavajući, zatražit ćemo pomoć tehničara. Gospodin Ivetić, ja imam jedan primjerak na papiru, možemo to dati kolegama u tužilaštvu, pa bi oni to imali. Ovo je moje zadnje pitanje, nažalost ne mogu preći na drugu temu. Predsjedavajući, razumijem. Mi ako imamo to na ekranima, onda ne možemo pratiti transkript, a to nam je također važno. Something appeared on the left screen. Nešto se pojavilo na našem lijevom ekranu, ali ne ono što smo očekivali. English versions will be. Engleska verzija će se za sada isprintati. The witness has it before.
Svjedok ima sliku pred sobom. Gospodine Ivetiću, pretpostavljam da vi imate primjerak. Obrana, da. Gospođo Edgerton, i vi imate primjerak pred sobom. Dobro, onda da nastavimo. Obrana, u redu. Gospodine, ovo što vi imate pred sobom, a nadam se što ćemo i mi ostali imati pred sobom uskoro, ima datum od 12. septembra 1994. šalje Akashi Umprofor Zagreb, Anan u Ujedinjenim narodima u New York. Govori se o mjestima za prikupljanje oružja i o onom prethodnom dokumentu koji smo jučer gledali od zajedno sa protokolom. Dakle, kao prvo, jeste li imali priliku da pregledate prije nekoliko dana ovaj dokument? Svjedok, da, jesam. Odgovor, pitanje. U odnosu na ovaj dokument, u trećem paragrafu, zadnji red, tamo stoji strana bosanskih Srba je međutim zadržala pravo da poduzme odgovarajuće mjere samoobrane u slučaju napada sa druge strane. Mi nismo potkrijepili i podržali taj njihov stav i zatim se u dokumentu nastavlja riječima da je protokol koji je priložen prethodnom dokumentu, da on nema pravo. Strahovi bosanskih Srba da ako druga strana prekrši sporazum, da bi njihova 20 kilora. Međutim, zbog legitimnih zabrinutosti vojske bosanskih Srba uspostavljena je jedan cijeli niz tih mjesta gdje su bilo zadržavano naoružanje oko Sarajeva i ako bi došlo do napada, oni su se mogli braniti, a to je bilo u duhu člana 60 Ženevske konvencije koja je bila priložena rezoluciji Vijeća sigurnosti UN-a o uspostavi zaštićenih zona. Sarajevo je bilo jedno zaštićeno zono i ona koja je strana napadnuta nije u trenutku napada više ne bi bila obavezana na demilitarizaciju. Pitanje, hvala. Ima li još nekih pitanja koje trebamo riješiti prije nego što nakratko pređemo na poluzatvorenu sjednicu? Molim da pređemo na poluzatvorenu sjednicu. Sada smo na javnoj sjednici. Predsjedavajući, hvala. Izvolite, gospodine Ivetiću. Obrana, hvala. Yes. Predsjedavajući, da. Mislim da je to sasvim jasno. Trebali bismo se držati ove sugestije. Molim, izvolite. Obrana, hvala. Gospodine, u ime generala Mladića i ostatka tima obrane, želim vam se zahvaliti na tome što ste odgovarali na pitanja ova zadnja dva dana. Ja sam završio sa svojim glavnim ispitivanjem, predsjedavajući. Gospodine Ivetiću, hvala vam. Gospodine Svjedoče, GRM 097. Sada će vas ispitivati gospođa Edgerton, koja je vama sa desne strane. Ako ste spremni, izvolite. Tužilaštvo, da, jesam, hvala. Good morning, Mr. Witness. Gospodin svjedoče, dobro vam jutro. Svjedok, dobro jutro. Pitanje. Htjela bih da počnemo sa nečim o čemu ste govorili u kasnijem dijelu vašeg jučerašnjeg svjedočenja. Samo vas molim trenutak strpljenja da pronađem transkript od jučer. Your Honor, there's a message that the microphone should be shut off. Your indulgence, that's why I had asked for it. Uz vaše strpljenje, zbog toga sam i tražila malo strpljenja. Samo trenutak, molim.
Yes, if we could move into private session. Da, molim da pređemo na poluzatvorenu sjednicu. Predsjedavajući, molim da se to... Tajnici. I'm afraid, Your Honor, I was mistaken. Tužiteljica, časni sude, oprostite, ali bojim se da se moramo vratiti na poluzatvoreno zasjedanje za moje iduće pitanje. Sudac, vratit ćemo se na poluzatvorenu sjednicu. Tajnice, sada smo na javnoj sjednici. Sudac, nećemo ostati na javnoj sjednici dugo. Sada ćemo imati pauzu, no prije toga ćemo prijeći na zatvoreno zasjedanje kako bi se mogli ispuniti zaštitne mjere. I nakon 20 minuta pauze počet ćemo ponovno s radom na zatvorenom zasjedanju kako bi se svjedok mogao vratiti u sudnicu. Molim sada zatvoreno zasjedanje.